Portal Index.hr objelodanio je u Hrvatskoj nikad viđen govor Stjepana Mesića. Predsjednik se u Austriji tijekom 90-ih pohvalio s čak dvije hrvatske pobjede u Drugom svjetskom ratu, onom Pavelićeve NDH i onom Titovom. No već nekoliko godina poslije Mesić se odriče one prve kao fašističke. U svojim govorima opredjeljuje se za antifašizam kao svoje i hrvatsko uvjerenje. Zbog svog zalaganja za osudu holokausta, ove godine dobio je međunarodnu nagradu zaklade Raula Wallenberga. U Drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su dva puta pobjedili. I mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, klekni dolje. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo dva puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile Osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo... Jasenovac je, reći ću još jednom, poprište zločina. Oni koji ovamo dolaze i koji će dolaziti u godinama što su pred nama, moraju se upravo ovdje suočiti sa svom strahotom i politike koja je stvorila Jasenovac i samoga Jasenovca. A na naš upit dobili smo i priopćenje iz Ureda predsjednika. Umjesto bilo kakvog komentara upućujemo svakog zainteresiranog na niz izjava javnih istupa u kojima je predsjednik Mesić posljednjih godina jasno iskazao svoja stajališta prema ustaškoj ideologiji. Posebno upozoravamo na njegove istupe na mjestu nekadašnjeg koncentracionog logora Jasenovac. Svi ti istupi u cjelini održavaju stavove predsjednika Republike i oni su jedini odgovor na zlonamjerno izvlačenje nekoliko rečenica iz konteksta u kojem su izrečene.